Zamislite svijet podijeljen između dva nepomirljiva tabora. S jedne strane Sovjetski savez, simbol centraliziranog komunizma, a sa druge strane kapitalistički zapad, predvođen Sjedinjenim Američkim Državama. U tom svijetu, gdje neutralnost znači slabost, jedan vođa ne samo da je izabrao treći put, već ga je osmislio i oblikovao. Josip Broz Tito bio je čovjek koji je prekosio zakonima geopolitike. Svojim je rukama gradio Jugoslaviju, federaciju 6 republika i 2 autonomne pokrajine, koju je uspješno držao na okupu čak 35 godina. Sve dok njegova smrt nije otkrila koliko je krhka ta ravnoteža bila. Ali tko je zapravo bio Tito? Kako je taj bravar iz ruralne Hrvatske postao jedan od najutjecajnijih svjetskih lidera svog vremena? To nije samo priča o jednom čovjeku, to je priča o ideji, o nadi i o kompromisima koji su dolazili uz to. Josip Broz rođen je 7. svibnja 1892. godine u selu Kumrovec u tadašnjoj Austro-Ugarskoj. Njegova obitelj bila je skromna, a život na selu težak. Kao 8. dijete u obitelji, Tito je od malih nogu morao raditi kako bi pomagao roditeljima. S 15 godina otišao je iz Kumrovca kako bi izučio zanat bravara, a njegov ga je zanat odveo u industrijske centre Austro-Ugarske, Njemačke i Češke. Tijekom tih godina upoznaje socijalističke ideje koje će kasnije oblikovati njegov politički put. No, sve se promijenilo 1914. godine, kada je Europa utonula u krvavi kaos Prvog svjetskog rata. Tito je bio mobiliziran u Austro-Ugarsku vojsku, gdje se brzo istaknuo kao sposoban i hrabar vojnik. Nakon što je zarobljen na istočnom frontu, Tito je 2 godine proveo u Rusiji, gdje je svjedočio Oktobarskoj revoluciji i počeo se priklanjati boljševicima. Po povratku u Jugoslaviju, novo osnovanu kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca, pridružuje se ilegalnoj komunističkoj partiji Jugoslavije. Tijekom sljedećih godina Tito se uspinje kroz redove partije, postajući vođa koji nije poznavao strah. Sposobnost da ujedini ljude i brzo donosi odluke učinile su ga ključnom figurom tijekom Drugog svjetskog rata, kada je vodio partizanski pokret protiv nacističke okupacije. Tito nije bio samo ratni vođa. Njegova vizija bila je stvaranje nove Jugoslavije, zemlje u kojoj različite nacionalnosti, jezici i kulture mogu živjeti u harmoniji pod okriljem socijalizma. Nakon završetka Drugog svjetskog rata, Jugoslavija je stajala pred golemim izazovima. Zemlja je bila razorena, infrastruktura uništena, a stanovništvo duboko podijeljeno. I dok su druge socijalističke države u Europi slijedile sovjetski model centralizirane vlasti i ekonomije, Tito je prepoznao ograničenja tog sustava. Bio je svjestan da takav model ne bi mogao funkcionirati u Jugoslaviji, zemlji sa velikim nacionalnim, jezičnim i kulturnim razlikama. Njegov odgovor bio je domišljat i inovativan. Stvoriti vlastiti oblik socijalizma, poznat kao samoupravni socijalizam. Titova vizija bila je jednostavna u teoriji, ali revolucionarna u praksi. Decentralizirati moć i omogućiti radnicima da sami upravljaju svojim poduzećima. Umjesto da vlada u Beogradu odlučuje o svemu, od proizvodnih kvota do distribucije profita, Tito je odlučio dati moć lokalnim zajednicama i samim radnicima. Njegov sustav temeljio se na stvaranju radničkih odbora, tijela koja su se sastojala od izabranih predstavnika zaposlenika. Ti odbori imali su ovlasti odlučivati o ključnim aspektima poslovanja, kako će se raspodijeliti profit, koje proizvode treba razvijati, kako ulagati u modernizaciju. Radnici su prema ovom modelu postali sudionici u vlastitim poduzećima, a njihov interes za uspjeh poduzeća poticao je inovativnost i odgovornost. Samo upravljanje je bilo zamišljeno kao sustav koji spaja najbolje od socijalizma i kapitalizma. Iako je država zadržala kontrolu nad ključnim sektorima poput energetike, infrastrukture i zdravstva, velik dio industrijske proizvodnje prepušten je radnicima. U teoriji ovaj sustav je omogućio sljedeće.
efikasniju proizvodnju. Radnici su poznavali potrebe svojih poduzeća bolje od birokrata u Beogradu, što je smanjivalo nepotrebne troškove i ubrzavalo donošenje odluka. Pravedniju raspodjelu. Dobit je bila ravnomjernije raspoređena među zaposlenicima, što je smanjivalo socijalne nejednakosti. Motivaciju radnika. Radnici su se osjećali povezanima sa uspjehom poduzeća, jer su sudjelovali u donošenju odluka i dijelili dio dobiti. Slovenija je bila primjer kako je samoupravljanje moglo funkcionirati na visokoj razini. Njena industrija tekstila, metalurgije i farmaceutske proizvodnje ostvarivala je značajne profite zahvaljujući ulaganju u modernizaciju i inovacije. Port Koper, luka izgrađena zahvaljujući viziji samoupravnog modela, postala je ključna točka za trgovinu između istočne i zapadne Europe. Otvorene granice bile su još jedan važan element Titove strategije. Dok su druge socijalističke zemlje bile zatvorene, Jugoslavija je omogućila svojim građanima slobodno kretanje u i izvan zemlje. To je potaknulo turizam i omogućilo ljudima rad u bogatijim zemljama poput Austrije i Italije, čime je dodatno jačana domaća ekonomija. Unatoč svojim prednostima, samoupravljanje nije funkcioniralo jednako uspješno u svim dijelovima Jugoslavije. Dok su razvijene republike poput Slovenije i Hrvatske uživale ekonomski rast, siromašniji dijelovi zemlje poput Kosova i Makedonije zaostajali su. Nedostatak obrazovane radne snage i ulaganja dovelo je do toga da su te regije ovisile o financijskoj pomoći bogatijih republika, što je povećavalo političke napetosti. Još jedan problem bio je nedostatak konkurencije. Iako su poduzeća u Jugoslaviji imala relativnu autonomiju, nisu se natjecala na slobodnom tržištu na isti način kao u kapitalističkim sustavima. To je ponekad dovodilo do stagnacije i manjka inovacija. Kada je Tito umro 4. svibnja 1980. Jugoslavija je bila na prekretnici. Njegova vizija bratstva i jedinstva, osnažena radničkim samoupravljanjem, bila je ambiciozan eksperiment koji je inspirirao mnoge, ali koji nije mogao preživjeti bez njega. Decentralizacija, koja je bila ključ njegova uspjeha, postala je njegovom najvećom slabošću. Republike su se počele razilaziti, nacionalne napetosti rasle, a Jugoslavija je ušla u turbulentno desetljeće koje će završiti njezinim krvavim raspadom. Ali unatoč svim manama, Titov je model ostavio neizbrisiv trag. Njegova ideja o trećem putu između kapitalizma i sovjetskog komunizma bila je dokaz da postoji alternativa. I dok povijest ima običaj suditi strogo, Tito ostaje figura koja fascinira. Bio je vođa koji je unatoč ogromnim izazovima vjerovao da se narodi mogu ujediniti, da radnici mogu upravljati svojim sudbinama i da svijet može biti nešto više od podijeljene ploče šahovske igre hladnog rata. Možda nikada nećemo vidjeti njegov model ponovno u praksi, ali ideje koje je promovirao ostaju relevantne. Tito nije bio savršen, ali bio je i ostao simbol jedne hrabre, vizionarske ere.